Aduod Vien priznat je kao zaštitnik vrtlara i posebno zaštitnik vinograda zbog njegovih nastojanja u promicanju vinogradarstva i poboljšanju proizvodnje vina tijekom njegova mandata kao nadbiskupa Vienea. Inteligentan, hrabar i skroman, neki su od prideva koji najbolje opisuju sveca. Ovaj učenjak i povjesničar iz 9. stoljeća privukao je pozornost papa i kraljeva zbog svojih izuzetnih vrlina i pobožnosti. Adu je rođen 1. siječnja 800. godine u jednoj od najbogatijih i najaristokratskih obitelji u Sensu u današnjoj središnjoj Francuskoj. Njegovi su ga roditelji poslali u benediktinsku opatiju koja je bila poznata po disciplini i obrazovanju, tražeći najbolje za svog sina. U opatiji Ferirs u Francuskoj, mladi Adu bio je pod mentorstvom poznatog opata Lupusa. Adu, inteligentan i dobar u studijima, ali i dalje skroman, privukao je pozornost i divljenje svojih učitelja. Kao izuzetan mladić naoružan plemenitošću i izvrsnim obrazovanjem, mnogi su očekivali i poticali Adua da se upusti u karijeru u jednom od mnogih područja dostojnih osobe njegovog položaja u društvu. Ali Adu je odabrao vrlo drugačiji put. Adu je odbio svoje nasljedstvo i pridružio se monaškom životu u opatiji Ferirs, postajući benediktinskim redovnikom. Kasnije, na zahtjev opata Marcarda iz opatije Ferirs, Adu je prebačen u pram kod Triera u Njemačkoj. U Prumu, Adu je bio zadužen za poduku svetih znanosti. Isticao se u svemu što je radio, a njegova svetost zaradila mu je zavist drugih redovnika. Kada je opet Marcard umro 853. godine, neki su se braća urotili i protjerali Adua iz samostana. Adu se preselio u Rim, gdje je proveo oko 5 godina kao hodočasnik posjećujući grobove apostola. Kasnije se preselio u Ravenu u Italiji, gdje je provodio vrijeme sakupljajući hagiografski materijal. Pronašao je staru kopiju rimske mučeničke knjige, koju je koristio za pisanje nove verzije objavljene 858. godine. Adu se vratio kući u Francusku i nastanio se u Lyonu, gdje ga je dočekao nadbiskup Remigius. U Lyonu, Adu je služio kao župnik Svetog Romana. Njegova dosljednost i iskrenost uvijek su se održavale u njegovu radu. 859. godine, Adu je imenovan nadbiskupom Vienea u Lortaringiji od strane pape Nikole I. Adu je poznavao obveze svog ureda i obavljao ih je s najvećom hrabrošću i u korist samo Boga. Kao biskup, sudjelovao je na mnogim saborima i proveo nekoliko reformi u Vieneu. Pogotovo, njegova reforma usmjerena je na moralnu popustljivost i dekadenciju među svećenicima i vjernicima. Adu je podigao ljestvicu vođenjem primjera. Molitveni život i etička praksa crkve u Vieneu uzletjeli su. Kao pastir u Vieneu, vjerovao je u izreku da tijelo treba i fizičku i duhovnu hranu. Adu se nije samo brinuo za duhovne potrebe svojih ovaca. Brinuo se za dobrobit siromašnih. Na njegov trošak, podignuti su bolnice za prijam i utjehu potrebnih. 862. godine, kralj Lothar II. Od Lotharingije razveo se od svoje zakonite supruge Teudberg kako bi se oženio svojom ljubavnicom Aldradom. Kako bi dao vjerodostojnost svojim postupcima, podmitio je biskupe i svećenstvo koji bi sjedili na saboru koji je organizirao papa Nikola I. kako bi istražili njegov razvod. Kada je održan Metzka sinoa 863. godine, oni su podnijeli lažne dokumente podržavajući kralja Lothara II. Jedini drugačiji glas na saboru bio je biskup Adu od Vien. Adu je krenuo u Rim kako bi prenio točan izvještaj papi. Nakon istrage, papa Nikola je osudio odbor iz Meca i njegovu odluku, opisujući ih kao nevrijedne naziva sinoa i uspoređujući ih s javnom kućom. Za svoju pobožnost i vrline, Adu je osvojio divljenje pape Nikole I. i njegovog nasljednika, pape Adriana II., kao i kraljeva Karla Čelavog i Ludovika Njemačkog. Kraljevi su bili skloni prihvatiti njegove savjete. Adu je ostao u Vieneu, služeći Bogu i ljudima, sve dok dobar gospodin nije odlučio pozvati ga k sebi 16. prosinca 875. godine. Njegov blagdan je 16. prosinca, datum njegove smrti.